Venezuele, Nigerije, te za brodovlasnike brojnih drugih pomorskih zemalja, uključivši i domaće pomorske tvrtke. Mnogi brodovi raznih tipova i veličina dobijali su svjetska priznanja, a izgrađeni su ovdje. Spomenimo samo neke. Tanker Criticolor izrađen je za panamskog naručitelja 1987. godine, imao je 45.000 tona. Zatim dva putnička broda, dva ponosa splitskog brodogradilišta Amorela i Izabela, izgrađene za finskog naručitelja 1988. i 1989. godine. I imamo četvrti brod, poznati Suez Max tanker, izgrađen za liberijsku kompaniju 1990. godine, nosivosti 140.000 tona. Spomenuti brodovi ubrojeni su u brodove godine, odnosno kako ih specijalizirani pomorski časopisi nazivaju veličanstvenim prekooceanskim brodovima. Još je jedna specijalizirana publikacija koja izlazi u Londonu uvrstila među najznačajnije brodove izgrađene 1990. godine u svijetu. Evo vidite brod Zrinski koji će biti danas po uobičajenom ceremonijalu koji će biti porinut u more. Nekoliko podataka o ovome brodu. Nosivost je 101.000 tona. Duljina je 244,5 metra, visina 21,5 metar, gaz 14,65. O ovome brodu moramo reći i ove pojedinosti. Građen je u skladu s najnovijim svjetskim standardima glede zaštite ljudske okolice. Brod Zrinski, zanimljivo je, ima dvostruku oplatu i dvodno, dakle i dvostruko dno, u kojem će se krcati balast. U slučaju, ne daj Bože, oštećenja njegove vanjske oplate i do 75% duljine, raspored pregrada će spriječiti izlijevanje tereta u more, a brod će ostati u plutajućem stanju, zadovoljavajuće stabilan. Inače, tanker Zrinski ima 7 teretnih tankova, 2 slop tankera, te 7 balastnih tankova koji prstenasto okružuju teretne tankove i mogu krcati primjerice 45.000 morske vode. Naravno, ne treba dugo i na široko objašnjavati zašto se ovaj tanker, kojega je brodogradilište Split izgradilo za tankersku plovidbu iz Zadra, zašto se ovaj brod zove Zrinski. Ime Zrinski odnosi se na hrvatskog plemića Petra Zrinskog, rođenog 1621. godine u Vrbovcu, a pogubljenom, kako znamo iz povijesti, 1671. u Bečkom Novom Mjestu kao sudionika protuhabsburške urote. Petar Zrinski ustoje što je 1654. bilježi povijest ratovao u Dalmaciji protiv Turaka, a kao saveznik Mlečana vezan je uz more i svojim književnim djelom. Napisao je poznato u povijesti književnosti djelo Dame i gospodo, Adrijanskog mora Sirena, počinjemo svečanost porinuća novogradnje 376. Evo čujemo i službenog špikera. Naravno, na početku današnjeg slavlja u Splitskom brodogradilištu pozdrav najljepšoj lijepoj našoj u izvođenju gradskog Brodosplita. Mila
sada, poštovani gledatelji, očekujemo da u ime domaćina ispred splitskih brodograditelja, predsjednika Republike doktora Franju Tuđmana, goste i uzvanike pozdravit će dr. Špiro Vukman, glavni direktor brodograđevne industrije Split. U ovom svečanoj prigodi, u trenutku posebno radosnom i značajnom za Brodosplit i sva njegova poduzeća, kada moru predajemo ovaj veliki plovni objekat, posebna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti ugledne i drage goste koji su usprkos visokim odgovornostima i velikim obvezama pronašli vremena za uveličavanje svečanosti porinuća. Najprije pozdravljam doktora Franju Tuđmana, predsjednika Republike Hrvatske, kojega prvi boravak u našoj sredini smatramo priznanjem našim dosadašnjim naporima i potporom našim budućim nastojanjima. Iskrene riječi dobrodošlice upućujem suradnicima gospodina predsjednika na čelu sa predstojnikom ureda doktorom Jurom Radićem, ministrom Ivicom Mudrinićem i zamjenikom ministra za gospodarstvo gospodinom Porgesom. U osobama načelnika glavnog stožera Hrvatske vojske gospodina admirala Svete Letice pozdravljam sve predstavnike postrojbi Hrvatske vojske. Zadovoljstvo mi je pozdraviti i predstavnike županijskih, gradskih i općinskih vlasti na čelu sa županom Splitsko-dalmatinskim gospodinom Nadanom Vidoševićem i županom Zadarsko-kninskim gospodinom Šimom Prtenjačom. Posebno nam je drag gost fra Nikola Barun, župnik župe Svete obitelji, koji će po prvi put jednom brodu porinutom s našeg navoza podijeliti blagoslov i obrednom molitvom zaželiti Božji mir i sigurnost na uzburkanim svjetskim morima. Radosno pozdravljam kumu broda, opernu umjetnicu gospođu Mirjanu Bohanec, želeći da ovaj brod kojem kumuje prenese svijetom kvalitetu hrvatskih brodograditelja, kao što ljepota njenog glasa priča svijetu o snazi i veličini hrvatskog duha. Da nije bilo poslovne mudrosti i poduzetničkog duha tankerske plovidbe iz Zadra, ne bi bilo ni današnje svečanosti. Zato pozdrave i čestitke upućujem njenom direktoru, gospodinu Stanku Baniću i njegovim suradnicima. Velika zasluga za ovaj čin pripada stručnjacima i radnicima Splitskog brodogradilišta. Kao direktor zahvaljujem im na učinjenom i čestitam na postignutom. Ovaj uspjeh sigurno će biti poticaj za nova dostignuća. Nazočnost brojnih građana Splita dokaz je da su sudbine brodogradilišta i grada tijesno isprepletene. Pozdravljajući želim da naša povezanost bude što dublja na korist grada Splita, Dalmacije i čitave domovine Hrvatske. Brod koji ćemo uskoro krstiti zorno simbolizira vrijeme kroz koje su u posljednje 3 godine prošli i Hrvatska i Splitski škver. Izloženi bijesu i mržnji srbočetničkog agresora, prometno izolirani, bez čvrste financijske potpore, a ponekad i bez najosnovnije moralne podrške, usprkos zlokukim prorocima i unatoč neprijateljskim podvalama, stvorili smo nakon brojnih stoljeća svoju samostalnu, nezavisnu i međunarodno priznatu državu Hrvatsku. U takvim uvjetima, kada su mnogi proricali propast ovog poduzeća, djelatnici Brodosplita smogli su dovoljno umne i fizičke i domoljubne snage, što je dovelo do ovog svečanog čina porinuća novogradnje 376 i polaganja kobilice za novogradnju 377.
Istim žarom kojim smo čuvali i uzdizali svoje poduzeće, splitski brodograditelji su u velikom broju branili i brane svoju domovinu. Mnoga bojišta od hrvatskog sjevera do hrvatskog juga pričaju divne priče o hrabrosti i domoljublju Škverana. Brod koji upravo porinjavamo prvi je brod koji jedno hrvatsko brodogradilište gradi za jednog hrvatskog brodara u slobodnoj i suvremenoj Hrvatskoj državi. U ovaj veliki pohvat ogromne napore su uložili i tankerska plovidba i splitsko brodogradilište. Nadam se da je to samo početak ovakvih usmjerenja što pokazuje i polaganje kobilice za sljedeću novogradnju. Izvršenom pretvorbom i zakoračivanjem u privatizaciju Brodosplit se odlučno usmjerio prema tržišnom poslovanju, gdje će, duboko vjerujem, u oštroj međunarodnoj konkurenciji potvrditi kvalitetu i sposobnost hrvatskih brodograditelja. Nadam se da u ovakvim strebljanjima smijemo računati i sa potporom države Hrvatske. Upravo prije 2 dana Upravni odbor Brodosplita potvrdio je 3 nova ugovora čime je osigurana puna uposlenost Brodosplita za sljedeću godinu dana. Gospodine predsjedniče, dragi gosti, sretan sam što ste danas s nama. Želio bih da radost i značenje ovog čina bude snažan poticaj da što prije ponovno doživimo veselje druženja na navozima splitskog brodogradilišta. Dobro nam došli i lijepo se osjećajte. Hvala. Prema sinopsisu svečanosti u splitskom brodogradilištu sada će se skupu obratiti gospodin Stanislav Banić, glavni direktor tankerske plovidbe, u ime budućeg vlasnika ovog broda, Nazočnima će se obratiti gospodin Stanko Banić, kojeg ćemo po rinuću biti nazočni u ovom izravnom prijenosu Hrvatske televizije iz brodogradilišta Split. Štovani gospodine predsjedniče, draga kumo, dragi uzvanici i dragi brodograditelji. U ime tankerske plovidbe iz Zadra, za sada naručitelja, a sutra sa Božjom voljom i pomoći i vlasnika ovog zdanja ispred nas, ja vas najtoplije pozdravljam i zahvaljujem se na nazočnosti. Porinuće kao čin svih nas na neki način uzbuđuje. Tako će biti i danas, s time što ja želim podvući da ovaj čin porinuća danas je mnogo više od toga. Od samog čina kada brod nakon milijuna sati i milijunskih vrijednosti uloženih i instaliranih u njega stavljamo u njegov prirodni okoliš, u more. Zašto želim reći da je to puno više od običnog porinuća? Dame i gospodo, vjerovali ili ne, danas su oči poslovnog svijeta uprte upravo ovdje. I tekako svijet prati i registrira što i kako radimo i da li radimo. I mislim da boljeg odgovora od ovoga svijetu ne može biti i samo po tome će nas cijeniti i pružiti nam ruku da se izvučemo ako proizvodimo ovakve objekte koje svjetsko tržište prihvaća. Neće nam pomoći mnogo u ovim tegobama ni naša međustranačka nadmudrivanja, gospodo. Neće nam pomoći ni busanje u prsa koji je veći Hrvat. Mi svijetu možemo i moramo pokazati da imamo um i ruke da stvaramo. Da nismo kao i naši susjedi barbari koji kažu da ne umeju da rade, ali umeju da se tuku i da se biju. Nek se tuku s kima hoće. Mi ćemo im dati ovakve odgovore. Odgovor je, kao što je gospodin Vukman rekao, i onim nevjernim Tomama kod kuće koji su počeli pričati o zatvaranju brodogradilišta. Ne, gospodo, brodogradilišta treba racionalizirati, napraviti efikasnima i ostaviti ih u Hrvatskoj. Dok mi možemo isporučivati ovako kvalitetne brodove koje svijet traži, zatvaranja neće biti. Dužnost mi je da se vratim i u kolovoz mjesec 1991. kada smo u Zadru potpisali ugovor za gradnju ova 2 broda, koja je sticajem okolnosti, usuđujem se reći, postala danas najveća investicija u Hrvatskoj. Ukupno 100 milijuna dolara. Crni oblaci rata već su bili nadvijeni. Mi smo imali viziju, mi smo imali hrabrosti i petlju da uđemo i da danas u more stavljamo ovo čedo
impresivno ovako kako je ispred nas. Bili smo svjesni poteškoća koje nas očekuju i nisu nas iznenadile. Poteškoća će još i biti, ali gospodo, kad je bilo lahko stvarati, kreirati? Nikada, posebno u ovakvim uvjetima. Ali najlakše je dignuti ruke i reći rat je, nema struje, nema ovoga, ne može se dalje. Sa dignutim rukama nećemo zemlju ni odbraniti, ni izgraditi. Zato se zahvaljujem radnicima i rukovodstvu brodogradilišta Split, što uz minimalno zakašnjenje danas imamo čast da smo nazočni ovom trenutku. Još možda i odgovor, ako ga nisam već rekao, zašto smo upravo ovdje danas, usred Splita, nismo ni u Japanu, ni u Koreji, ni bilo gdje, jer smo vjerovali u naše sutra, a tako ćemo i nastaviti. Ime koje će gospođa Kuma dati našem brodu također nije slučajno izabrano. On je samo jedan od naših velikana, hrvatskih mučenika. Ja ispred tankerske plovidbe, rukovodstva i njegovih pomoraca mogu samo reći da ćemo to ime s ponosom nositi širom svijeta. Hvala vam svima i dobro se osjećam. U povodu najnovijih poslovnih uspjeha splitskih brodograditelja, što su i pothvati cjelokupne hrvatske brodogradnje, sada će se skupu obratiti i hrvatski državni poglavar, predsjednik Republike, dr. Franjo Tuđman. Da se obrati ovom skupu. Gospođe i gospodo, dragi Splićani i vaši gosti iz Zadra i ostali uzvanici. Prije svega želio bih čestitati brodograditeljima, radnicima, inženjerima i upravi Splitskog brodogradilišta na dovršenju ovakvog giganta kojemu je teško naći premca i u svjetskoj brodogradnji. Ovo je dokaz sposobnosti, umijeća i duha naših ljudi. Ali ovo je dokaz isto tako i sposobnosti mlade Hrvatske države da ne samo sačuva ono pozitivno iz prošlosti, nego li i da gradi i u najnepovoljnijim ratnim uvjetima. Ovaj brod je naručen usred rata 1091. ako se ne varam i evo dovršen. Dovršen je znači naporima, umijećem vas, splitskih brodograditelja, ali i Hrvatske države koja je smogla i sredstava da se vlastitim sredstvama dovrši, ali isto tako i povjerenja svjetskih financijskih krugova koji su dijelom kreditirali dovršenje ovog broda. To je također odgovor i onima u našim redovima koji ne vide da ta mlada Hrvatska država, njezin demokratski poredak, uživa povjerenje i svijeta. I do sada, usprkos svim ratnim nedaćama, a danas i sutra sve više, i hrvatska brodogradnja, kao i čitavo pomorstvo Hrvatske, bit će svakog dana na sve većoj razini. Treba čestitati, razumije se, i zadarskoj tankerskoj plovidbi, što je također u tim i takvim okolnostima imala mudrosti i hrabrosti da naruči takav brod, da ima povjerenje u to da će s njime moći ploviti pod hrvatskom zastavom u interesu hrvatskog čovjeka, Hrvatske domovine. Htio bih iskoristiti ovu prigodu da se Splitskom brodogradilištu zahvalim
uz ove čestitke na dovršenju ovakvog giganta, da se zahvalim i za njihov prilog u Domovinskom ratu. Netom sam čuo ovdje da i danas iz vašim redovima ima na bojištima, na frontama obrane Hrvatske domovine 700 vaših drugova, vaših sugrađana. I ako sam dobro zapamtio, i 10 je poginulo. Hvala vam. Znači, i vi ste bili sastavni dio hrvatskog naroda, koji je ne pod prisilnom mobilizacijom, nego svojom sviješću na poziv da je došlo vrijeme da stvorimo svoju samostalnu, suverenu državu, da razvijamo hrvatske barjake nad našim brodovima, nad našim plavim Jadranskim Hrvatskim morem. Vi ste se znači odazvali kao i ljudi svih hrvatskih gradova i krajeva da uspostavimo domovinu, da je obranimo. Hvala vam na tome i dovršit ćemo oslobođenje iz svake stope hrvatske zemlje. I to uskoro, uz pomoć međunarodne zajednice ili vlastitim snagama. Nećemo nedogled trpjeti postigli smo to da hrvatski brodovi plove pod hrvatskim zastavama Jadranskim morem. Postići ćemo i to da ove željezničke kompozicije koje tu u Splitu i u Zagrebu miruju, da uskoro prorade, provozaju od Splita do Zagreba preko Knina. Neka niko ne sumnja, ne dvoji u to. A to što to do sada još nismo učinili, rezultat je općih međunarodnih okolnosti, rezultat je usklađivanja naše politike sa međunarodnim okolnostima, onima o kojima moramo voditi računima, onima na koje možemo utjecati, ali i kojih ima i takvih koje ne možemo bitno mijenjati. Nama je bilo stalo do toga da uspostavimo svoju suverenu vlast, uspostavimo samostalnu državu, da ona bude međunarodno priznata, pa prema tome da se dijelom usuglasimo i sa onim najvažnijim međunarodnim svjetskim čimbenicima koji su tražili i iziskivali od nas da pokušamo na miran način riješiti uspostavu ustavno-pravnog poretka od Knina do Baranje, da ne bi došlo na ovom području i do širih pa i svjetskih ratnih zapletaja. I kao što ste vidjeli u posljednjoj i u prijašnjim rezolucijama Vijeća sigurnosti bila je priznata teritorijalna cjelovitost države Hrvatske, njezin integritet, a u ovoj posljednjoj 847. i izričito je ponovno to ponovljeno, ali izričito postavljen zahtjev da se u Hrvatskoj mora, da i međunarodna zajednica, svjetska organizacija traži da se u Hrvatskoj uspostavi prometnice, željezničke, cestovne, na čitavom teritoriju, pa prema tome i preko Knina. Da se otvori naftovod, dalekovod, čijim prekinućem je Dalmacija bila zakinuta i u mraku. Prema tome, sada imamo i svjetsku zajednicu iza tih naših zahtjeva i uspostavit ćemo, riješit ćemo te probleme, životne probleme za Hrvatsku, ne samo za Dalmaciju, jer Dalmacija je bitni dio Hrvatske države, nego li za čitavu Hrvatsku. Riješit ćemo to, znači, uz pomoć međunarodne zajednice, ali ako će trebati i vlastitim svim sredstvima, a onda će međunarodna zajednica morati razumjeti takav naš korak, jer je to u interesu ne samo Dalmacije i čitave Hrvatske, nego i u interesu Europe, u interesu svijeta.
kao što vidite, svojom politikom, svojom odlučnošću u obrani Hrvatske, svojim žrtvama, ali i mudrošću da svoju politiku usklađujemo sa svjetskim okolnostima, došli smo i do dotle. Neki ljudi nisu u kadri da shvate. Dragi prijatelji, i kad se rađa novi čovjek u obitelji, malo dijete, ta obitelj biva za 2-3 godine poremećena. Ne može živjeti normalno. A kamoli kad se rađa sloboda jednog naroda i nova država. Jasno da je to problem i za čitav taj narod, i za čitavu državu, i za svjetsku zajednicu. Na tome ne gubimo povjerenje u sebe, znajmo da ćemo sve probleme na putu potpune suverenosti Hrvatske države riješiti. A osim toga, imajmo na umu da smo također ne samo zbrinuli izbjeglice, prognanike iz naših krajeva, nego i izbjeglice iz Bosne i Hercegovine. Nego da smo također pružili pomoć Hrvatima u Bosni i Hercegovini da očuvaju svoja obitavališta, da osiguramo strateške interese Hrvatske države i u Bosni i Hercegovini. Jer da to nismo uspjeli, onda bi nam u budućnosti, a treba gledati sa stanovišta naroda, sa stanovišta države, treba gledati u daleku budućnost. Znači da to nismo uspjeli, bila bi nam sutra u bližoj i daljoj budućnosti ugrožena i čitava naša južna Hrvatska od Splita do Dubrovnika. Dalmacija koja je koljevka hrvatske državnosti. I prema tome mi smo znali da se ona brani i u Bosni i Hercegovini i vodili smo takvu politiku da sačuvamo te strateške interese. I u tome smo uspjeli. I svijet je morao također prihvatiti i priznati ispravnost naše politike. Dolazeći ovdje, priupitao sam vaše upravitelje kolike su vam prosječne plaće. Pa mi je rekao, pa mi se ne hvalimo da nas ne kritiziraju, da su prevelike, kaže, naši su već tu oko 200 maraka. A ja sam rekao, samo se vi hvalite i podižete plaće. Uostalom, sva politika hrvatske državne vlasti ide u tom, usmjerena je jedino u tom pravcu, u pravcu da se osigura sloboda, nezavisnost, suverenost Hrvatske države i da se podigne blagostanje hrvatskih ljudi. Od najobičnijeg radnika ovdje na skveru do najistaknutijeg inženjera, znanstvenika i tako dalje. Da osiguramo to da sva sredstva koja hrvatski čovjek stvori na polju, u tvornici, u znanstvenim institucijama, da taj trud, znoj i plodovi uma našeg čovjeka ostanu u Hrvatskoj domovini. Stvorili smo već uvjete da hrvatski čovjek, hrvatska zemlja ne budu pljačkani od stranaca. Već smo prošle godine u ratnim okolnostima postigli to da na jedne četvrtine istarskog dijela i sjeverno-primorskog dijela Hrvatske domovine, da nam od turizma ostane više nego li prije za vrijeme bivše Jugoslavije i čitave naše obale, čitave domovine, da nam ostane više deviza. Ove godine će to biti još više, a sljedeće godine, ja se nadam, kad će biti sva hrvatska obala, svi otoci dostupni turističkom prometu, razumije se da ćemo onda moći uživati i pune plodove svoga rada i svoga truda. Prema tome, neka koje kakva piskarala ne unose zabunu i obmane među hrvatske ljude. Već smo, znači, do sada usprkos svemu tome što smo morali za rat, za obranu izdvajati golema sredstva,
već smo ipak postigli da se i ovdje i na drugim mjestima da te plaće gotovo i ne budu manje nego što su prije bile, odnosno da se uzdižu i moći ćemo ih podizati u ovisnosti, znači od kretanja, općih kretanja, a ta su kretanja veoma povoljna za Hrvatsku. Ja vam mogu sa punom sigurnošću reći da bez obzira što ima u svijetu onih silnica i čimbenika koji nisu skloni suverenoj samostalnoj Hrvatskoj, usprkos tome što neki žale za tom Jugoslavijom, ali ima takvih, nažalost, i u svakom našem mjestu još se nađe poneki promil koji nije svjestan kakvog smo sve teškoće, šta smo sve morali pretrpjeti u toj zajednici, koja je možda u početku i odigrala stanovitu pozitivnu ulogu, ali se pretvorila u tamnicu hrvatskog naroda i prema tome hrvatski narod je s pravom izašao iz nje i morao je, znači, zbog toga i pretrpjeti teškoće. Razumije se, da smo bili voljni ostati u toj tamnici, ne bismo imali onih teškoća o kojima govore, ali ne nasjedajte obmanama takvih u vlastitim redovima ili onih u svijetu koji nisu skloni hrvatskoj suverenosti. Nasuprot njima, čitav hrvatski narod, odnosno u svojoj golemoj većini, htio je, jeste i hoće graditi svoju državu, i nasuprot onima u svijetu koji nisu skloni hrvatskoj samostalnosti, ima i onih najodgovornijih svjetskih čimbenika pa i silnica koji su shvatili važnost hrvatske suverenosti, važnost geopolitičkog položaja Hrvatske, mogućnosti Hrvatske, njenih ljudi, i koji znaju, koji prosuđuju, procjenjuju od Europe do Amerike i do daleke Australije, do Azije, do Kine, do Japana, koji procjenjuju da će Hrvatska biti jedna od najprosperitetnijih zemalja od svih onih koji izlaze iz socijalističkog sustava. A treba podsjetiti da svijet trenutačno i u svom najrazvijenijem dijelu, od Amerike do Europe, proživljava stanovitu recesiju i u smislu sve većeg broja nezaposlenih i u smislu problema. Prema tome, u tom i takvim okolnostima pojavila se samostalna i suverena Hrvatska i postigli smo, znači, to da možemo puštati u promet i ovakve gigante i da će za nekoliko dana, ovo je važnost ovog današnjeg čina je u tome što se taj gigant uključuje u hrvatsku tankersku plovidbu. A za nekoliko dana pustit ćete, ako sam dobro zapamtio, čak i još veći, u korist jednog stranog naručitelja. Navozi su vam puni. Imate puno zapošljenje za godinu dana, a ja vas uvjeravam, imat ćete u budućnosti. I ostala hrvatska brodogradilišta, razumije se, moraju naći u sebi sami snage da se ustroje tako da budu u skladu sa današnjim uvjetima u Hrvatskoj i u svijetu. Ali ne treba biti zabrinut ni na jednom području gospodarskog, kulturnog ili znanstvenog života u Hrvatskoj. Tu svoju slobodu, tu svoju samostalnost znati ćemo iskoristiti u interesu hrvatskog čovjeka, u interesu svakog hrvatskog mjesta. Znati ćemo iskoristiti to da nam je Bog, da nam je priroda dala to Jadransko more, tih 1000 otoka, da smo pomorska zemlja, da je Hrvatska bila u svijetu poznatija u vrijeme jedrenjaka, da su tada i Hvar i drugi otoci bili poznati po svojoj, ne samo po svojoj tadašnjoj brodogradnji, nego i po svojim plovidbenim jedinicama. Pa su onda, znači, zbog toga što Hrvatska
nije imala svoje samostalnosti, ta hrvatska obala, to hrvatsko more, zaostali u okviru tuđih država. Ali danas, kad imamo svoju Hrvatsku, Hrvatska država će učiniti sve da bude pomorska zemlja u svakom pogledu i da upravo to njezino blago, to Jadransko more, to njezini otoci, to vaše pomorsko iskustvo, da to bude izvor blagostanja za svako mjesto na Jadranu, u Dalmaciji, u Primorju, Istri, prilog općem blagostanju Hrvatske, da Hrvatska prije svega bude obilježena i kao pomorska zemlja, a to što imamo i kontinentalni dio Hrvatske u kome ima opet onog drugog bogatstva, to je nešto što Hrvatsku čini upravo takvom da je uvažavaju, da ona može živjeti samostalno, da može biti bogata, da više njezini ljudi i odavde i od ovih otoka ili pak iz plodne Slavonije ili Podravine neće odlaziti u svijet i to u onaj svijet koji je daleko nepovoljniji u klimatskim uvjetima i gdje je naš čovjek morao pod nepovoljnijim uvjetima stvarati uvjete za svoj život, svoje bogatstvo. Sami smo stvorili, ostvarili samostalnu, suverenu Hrvatsku državu i sami ćemo u njoj stvoriti uvjete za sretan život i za blagostanje hrvatskih ljudi. Još jednom, dragi brodograditelji, radnici, inženjeri i ovi iz uprave, čestitke na dovršenju ovakvog giganta. Čestitke ovima iz Zadarske plovidbe na to da primaju u svoje ruke takav objekt koji će ponosno ploviti svijetom pod hrvatskim barjacima. Dobre želje za dalje uspjehe, jer sa svakim takvim radnim uspjehom mi dokazujemo svoju sposobnost i stvaramo, razumije se, sami svojim rukama, svojim mozgom uvjete da i mi danas, sutra i naša djeca žive sretnije, bogatije, slobodnije nego li što smo mi do sada, s punom vjerom da ćemo sve to ostvariti. Potrebno je samo imati povjerenja u sebe, u ono državno vodstvo koje je znalo dovesti do suverene Hrvatske i ne podlijegati obmanama, intrigama, lažima onih koji nisu pred nekoliko godina usudili se ni hrvatski misliti, a kamoli zamišljati Hrvatsku državu. Neka nam živi vječna Hrvatska domovina i njezina samostalna i suverena država. Živjeli! Nakon nadahnutog obraćanja predsjednika Tuđmana nazočnim, prvi put u brodogradilištu Split, a možda i u slobodnoj Hrvatskoj, bit će zazvan Božji blagoslov za sretnu plovidbu jednog broda što će ploviti u sastavu brodovlja Nezavisne države Hrvatske. Tanker Zrinski blagoslovit će fra Nikola Barun, župnik župe Svete obitelji kojoj pripada i dio Splita u kojem se nalaze objekti brodogradilišta. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin koji je put, istina i život bio sa svima vama. Krist, Sin Božji, došao je na svijet da skupi raspršene. Što god dakle vodi međusobnom povezivanju ljudi, odgovara Božjoj nakani. Ono što je razdvojeno planinama, razdijeljeno vodama ili odvojeno velikim udaljenostima, spajaju novosagrađeni putovi i novo pronađena prometila. Zato zazivamo Gospodina neka blagoslovi one koji su izgradili ovo djelo, a svojom pomoći one koji će se njime služiti. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku.
Uvečer istoga dana kaže Isus svojim učenicima: prijeđimo na drugu obalu. Oni otpustiše narod i povezoše Isusa onako kako tu bijaše u lađici. Pratile su ga i druge lađice. U to nasede silna oluja, a valovi su tako navalili na lađicu da su je već napunjali. On bijaše na krmi i spavaše na jastuku. Tada ga probude i reknu mu: učitelju, tebe se ništa ne tiče što mi ginemo. On se tada probudi, zaprijeti vjetru i reče moru: utišaj se, umukni. Vjetar prestade i nastade velika tišina. A njima reče: zašto se toliko strašite? Kako nemate vjere? Njih spopade velik strah, te su jedan drugome govorili: tko je dakle ovaj, da mu se i vjetar i more pokoravaju? Riječ je Gospodnja. Ovaj događaj na moru smirivanja oluje Isus očituje ne samo svoju moć nad prirodom pred svojim učenicima, nego još više očituje svoju ljubav i brigu za svoje. Želio im je naglasiti: ne bojte se, gdje vam je vjera i nada u sadašnjost i budućnost? Ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. U toj Isusovoj blizini življenja učenici vide jednu sigurnost i snagu za prevladavanje svih životnih problema. Na putu sa Isusom Kristom, u bilo kojem vremenu i prostoru, njegovi ne mogu ostati i živjeti u strahu i pesimizmu, nego u odvažnosti, nadi i optimizmu smislenog života. I mi stojimo pred jednim velebnim ostvarenim djelom hrvatskoga čovjeka, hrvatskog radnika i intelektualca. Vjerujem svi ponosni, s nadom u još puno ovakvih i sličnih dostignuća ovoga i naših hrvatskih brodogradilišta. Zazovimo Božji blagoslov na ovo djelo broda i na njegovo dugo življenje. Zazovimo Božji blagoslov i na radnike ovog brodogradilišta, koji su pokazali neiscrpnu snagu, znanje i volju za stvaranjem na našem tlu za našega čovjeka. Neka duh Isusa Krista objedini sada u zajedništvu sve snage hrvatskog naroda u kulturi, duhovnosti, znanostima, kao i za ostvarenje slobode i mira u našoj jedinoj domovini Hrvatskoj. Isus upućuje i nama sada, u ovim teškim i mučnim vremenima, poruku ohrabrenja. Ne bojte se, ja sam s vama do konačnog vašeg cilja. I na kraju dolazi molitva, blagoslov broda. Bože, ti svoju crkvu, što se ljulja na uzburkanim valovima svijeta, vještim kormilarenjem upravljaš, daj da ovaj brod i svi koji se nađu na njemu sretno plove i po tvom upravljanju izbjegnu morskim pličinama, obogate se svim dobrima i jednom radosno uđu u luku vječne sigurnosti po Kristu, Gospodinu našemu. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. U ime Splitske crkve čestitam na ovome velebnom dijelu broda graditeljima i želim još puno ovakvih brodova. Sada ćemo blagosloviti svetom vodom. A sada će, Molimo štovani gledatelji gospođu Kuma Mirjanu broda, Bohanec-Vidović, gospođa Mirjana operu Bohanec-Vidović, prvakinja opere Hrvatskog narodnog kazališta iz Zagreba, dodijeli ime ovom lijepom dati brodu. brodu ime Zrinski. Ime Zrinski odnosi se na hrvatskog plemića Petra Zrinskog, rođenog 1621. godine u Vrbovcu, a pogubljenom 1671. u Bečkom Novom Mjestu, kao
sudioniku protuhabsburške urote. Dozvolite mi da ovom veličanstvenom brodu dadem ime Zrinski i neka s ponosom nosi ime naše slavne ličnosti, naše hrvatske povijesti. Želim mu dobro more i želim mu da se sretno vrati u mirne luke naše domovine Hrvatske. Čuvao te Bog. A sada najsvečaniji trenutak današnjeg programa, porinuće tankera Zrinski. Dok uživate u ovome događaju koji se obavlja uz određeni ceremonijal, evo i temeljnih podataka o novom plovilu, što su ga izradili hrvatski brodograditelji za hrvatskog brodara. Nosivost 101.000 tona, duljina 244,5 metra, visina 21,5, gaz 14,65 metara. Ipak o novom brodu mora se reći i ova pojedinost. Građen je u skladu s najnovijim svjetskim standardima glede zaštite ljudske okolice, jer brod Zrinski ima dvostruku oplatu i dvostruko dno, u kojem će se krcati balast. U slučaju, ne daj Bože, oštećenja njegove vanjske oplate i do 75% duljine, raspored pregrada će spriječiti izlijevanje tereta u more, a brod će ostati u plutajućem stanju, zadovoljavajuće stabilan. Inače, tanker Zrinski ima 7 teretnih tankova, 2 slop tankera, te 7 balastnih tankova koji prstanasto okružuju teretne tankove i mogu krcati 45.000 morske vode. Uživajte u ovom lijepom prizoru u splitskom brodogradilištu. Brod Zrinski ulazi u svoj milje, ulazi u more. Čuvaj ga Bože, sretna plovidba svima onima koji budu na njemu i hvala svima onima koji su ga sagradili ovakvog kakav jeste, lijep, monumentalan. Inače, do sada je sveukupno u Brodosplitu izrađeno i naručiteljima isporučeno 290 brodova različitih tipova i namjena, a to je bez ratnih i specijalnih brodova, izgrađeni u brodogradilištu specijalnih objekata. Brodosplit je sposoban graditi brodove do 170 tona nosivosti, a već sada dokazao je svoju sposobnost u gradnji brodova za prijevoz nafte i naftnih derivata, kemikal tankera, brodova za prijevoz sipskih tereta, brodova za prijevoz kontejnera, brodova za prijevoz hlađenih tereta. I evo, nakon što je tanker Zrinski porinut ili postavljen u milje gdje će se nalaziti u takvim prilikama će mu trebati Božja pomoć, gradski zbor Brodosplit otpjevaće, odnosno pjeva već, čuvenu Bože čuvaj Hrvatsku. Slijedi Bože čuvaj Hrvatsku pjesma.
Slijedi polaganje kobilice za novogradnju 377 za istoga vlasnika. Sada ćemo biti svjedocima još jednog početka, ali ujedno i nastavka poslova splitskog brodograditelja. Na prvi ležaj bit će postavljena kobilica za drugi jednaki brod novogradnju 377 koji će se graditi za istog naručitelja tankersku plovidbu iz Zadra. Pretpostavljam da oko imena novog tankera neće biti nikakvih dilema. Zrinskom brodu Blizancu zasigurno će biti ime Frankopan. Prema supatniku i suputniku Petra Zrinskog, Krst i Franu Frankopanu, koji su zajedno pogubljeni 1621. u Bečkom Novom Mjestu. Navik živi ki izgine pošteno, rekao je pjesnik Frankopan u svom dijelu Gartlic za čas skratiti, što se i obistinilo u njegovom osobnom slučaju. Dok još gledamo postavljanje kobilice za novi brod, dodajemo i još nekoliko podataka o našem današnjem domaćinu, o brodograđevnoj industriji Split. Naime, premda je agresija na Republiku Hrvatsku nanijela ogromne štete i teškoće splitskom brodogradilištu, kao što je uostalom učinila i cjelokupno hrvatskom gospodarstvu, Brodosplit je unatoč tome protekle 1992. godine uspio dovršiti i naručiteljima isporučiti čak 3 broda, među kojima je bio i brod za prijevoz putnika i automobila Franz Suel, koji se gradio za švedsku kompaniju. Podsjetimo da je taj brod, nakon što je Kraljevina Švedska priznala Republiku Hrvatsku, bio izravno napadnut iz ratne luke Lora, te da je Brodosplit pretrpio ogromne materijalne štete, a nekoliko djelatnika bilo je i ozlijeđeno. Ovo je bio pljesak za novu kobilicu. Bez obzira na pokušaj da dovršimo samo ovo, njegovog uništenja unatoč ratnom okruženju, blokiranim prometnicama i ogromnim teškoćama u dopremanju materijala, škverani su ga uspješno isporučili vlasniku. Ne treba posebno ni spominjati da su iz Švedske za taj brod stigle mnoge pohvale i da je njegova isporuka u tamošnjem tisku oduševljeno popraćena, a sam brodovlasnik je uputio pohvale djelatnicima Brodosplita. Drugi jednaki brod iz serije za istog švedskog naručitelja Svedlink AB iz Malmea još uvijek je uz opremnu obalu Brodosplita. Njegovo dovršavanje bit će omogućeno uz pomoć garancija Vlade Republike Hrvatske, financiranju njegove izgradnje, bit će uspješno, sve će se to privesti kraju. Uz opremnu obalu još se nalazi Suezmax tanker Komor, posljednji iz serije od 4 jednaka također za švedsku kompaniju i njemu predstoji vrlo skora isporuka. Nedavno se vratio s dokovanja u Trstu, a obavljena je i pokusna plovidba. Uz opremnu obalu je i brod za prijevoz sipskih tereta Gold Star, koji se gradi za švicarsku kompaniju, za švicarskog naručitelja. Štovani gledatelji, kao što ste i vidjeli, sve što je predviđeno glede tankera Zrinski već je obavljeno, a za najdulje 15 minuta toliko će biti potrebito da se premjestimo na drugu lokaciju do brodogradilišta specijalnih objekata, udaljenog odavde oko 1 kilometar, pa ćemo se javiti i slikom u izravnom prijenosu Hrvatske televizije. Pratit ćemo tamo svečanost porinuća, i to bočnog, novogradnje 581, a to je radni naziv za teglenicu što su je izgradili splitski brodograditelji za potrebe splitske brodarske tvrtke Brodospas. Dotle program iz našeg studija u Zagrebu, pjesme o moru i brodovima, pjesme iz naše Dalmacije. Štovani gledatelji, evo nas ponovo i slikom
u izravnom prijenosu Hrvatske televizije iz brodograđevne industrije Split. Evo nas na novoj lokaciji u brodogradilištu specijalnih objekata gdje ćemo biti svjedocima porinuća novogradnje 581 iza čijeg se imena krije teglenica izgrađena od splitskih brodograditelja za potrebe splitskog brodospasa. Glavne značajke teglenice su ove. Evo vidite je. Duljina je 56,10 metara, širina 22,6 metara, visina 5,5, gaz pod maksimalnim opterećenjem 4,60, površina palube 1220 metara četvorni, dok joj je nosivost 4450 tona. Namjena joj je prijevoz teških tereta, primjerice brodskih sekcija, prijevoz kontejnera, polaganje podvodnih elektrokablova, navlačenje s obale i porinjavanje brodova težine do 700 tona pomoću rolera. Kobilica teglenice, podsjetimo, na horizontalni je ležaj u Brodosplitu postavljena 25. travnja ove godine uz nazočnost predsjednika vlade Republike Hrvatske Nikice Valentića i njegovog užeg kabineta. Gosti i uzvanici dolaze na novu svečanu za ovu priliku podignutu tribinu, dakle u brodogradilištu specijalnih objekata. Inače, za ova teglenica, rađena za brodospas, rekao smo iz Splita, razlikuje se od svih do sada i ovdje i u svijetu izgrađenih plovila ove vrste i namjene. Po projektu gradnje broda na horizontalnoj površini sa originalno riješenim bočnim porinućem pomoću takozvanih zakretnih saonika. Iskoristit ćemo ovo vrijeme dok ne počne ceremonijal za još priopćavanje nekih pojedinosti i možemo u svakom trenutku se uključiti u ono što se zbiva na svečanoj bini. Specifičnost gradnje ovoga objekta je u tome što je građen na 44 metra udaljenom mjestu od položaja za porinuće. Obavljeno je to bez velikih ovih portalnih dizalica, a za montažu je prvi put korišten samohodni transporter. Montirana je od 7 prenosnih sekcija težine od 110 do 140 tona, a cjelokupna montaža trajala je oko 3 tjedna. 7 dana je bilo potrebno za bojanje, što znači da je gradnja teglenice trajala samo mjesec dana. S mjesta gradnje do mjesta za porinuće teglenica je premještena, vidimo je na tome već. Počinjemo svečanost poštog porinuća. Evo sad počinje svečanost. I ovdje će početi pozdravom najljepšoj, lijepoj našoj u izvođenju gradskog zbora Split. Lijepa naša domovino, o junačka zemljo mila, stare slave djedovino, da bi vazda sretna bila, mila ga nosi nam slavna, mila si nam ti jedina, mila kuda si nam ravna, mila kuda si planina, teci Savo, Dravo teci, niti Dunav silu gubi, sinje more svijetu reci, da svoj narod Hrvat ljubi, dok mu njive sunce grije, dok mu hrašće bura vije, dok mu mrtve groba krije, dok mu živo srce bije. U ime
ime domaćina, u ime djelatnika specijalne proizvodnje Brodosplita, predsjednika Republike doktora Franju Tuđmana i visoke goste iz Banike, pozdravit će i održati prigodnu besjedu direktor brodogradilišta specijalnih objekata, gospodin Ante Babin. Dobrodošli u Brodosplit, brodogradilište specijalnih objekata. Izuzetna mi je čast pozdraviti našeg najdražeg gosta, gospodina doktora Franju Tuđmana, predsjednika Republike Hrvatske. Želim vam, gospodine predsjedniče, ugodan boravak u našoj sredini. Čast mi je također pozdraviti i sve ostale visoke goste i uzvanike, kao i sve nazočne ovom svečanom činu koji su nam došli uveličati ovu svečanost. Zadovoljstvo mi je pozdraviti don Ivana Cvitanovića, koji će u ovom svečanom činu našem plovnom objektu podijeliti blagoslov. Srdačno pozdravljam kumu broda, gospođu Milanku Macanović, koja ima posebne zasluge za realizaciju ovog objekta. Posebne čestitke i priznanje upućujem gospodinu Vici Batinici, direktoru Brodospasa, koji je izuzetno zaslužan što smo usprkos mnogim teškoćama s kojima smo se suočavali uspjeli realizirati ovaj moderni objekt. Posebno treba naglasiti činjenicu što je objekt izgrađen u hrvatskom brodogradilištu za hrvatskog brodara. Hvala Brodospasu što nije razmišljao o kupovini nekakve stare teglenice u inozemstvu, nego je modernu teglenicu radio kod kuće. Izgradnja domaće flote u domaćim brodogradilištima jedini je ispravni put u ovom segmentu gospodarstva. Također zahvaljujem svim bliskim suradnicima gospodina Batinice na razumijevanju i uloženom trudu u svim fazama izgradnje objekta. Jedno veliko hvala svim inženjerima i tehničarima te radnicima Brodosplita, brodogradilišta specijalnih objekata, kao i cjelokupnom Brodosplitu na izradi teglenice i na pripremi porinuća. Iako je osnovna djelatnost našeg brodogradilišta izgradnja najmodernijih objekata za potrebe naše ratne mornarice, dio naših kapaciteta i visoke tehnologije upotrijebit ćemo i za izgradnju manjih sofisticiranih jedinica za civilne potrebe, kao što je to danas slučaj, ali sve na tržišnoj osnovi. Poštovane dame i gospodo, došli smo i do samog čina porinuća, jednog od najvažnijih trenutaka u životu plovnog objekta. Ovo originalno rješenje bočnog porinuća pomoću zakretnih saonika rezultat je vlastitog istraživačkog rada Brodosplita i znanstveno-istraživačkih institucija. Ovim projektom otvara se perspektiva izgradnje modernog, fleksibilnog i dobro opremljenog visokoproduktivnog brodogradilišta sa rješenjem porinuća pomoću zakretnih saonika u kojem bi došle do izražaja sve prednosti gradnje brodova na horizontalnoj podlozi. Razvoj projekta realizirat će se korak po korak. Prvi korak je sadržan u montaži teglenice i njenom porinuću. Želim da teglenica novogradnja 581, kao što je to slučaj i sa ostalim objektima izgrađenim u našem brodogradilištu, služi na ponos Brodospasu i cijeloj nam domovini Hrvatskoj. Želim joj dug život i dobro more. Hvala vam. Dakako, ovom prigodom oglasio se i gospodin Vice Batinica, glavni direktor Splitskog Brodospasa, tvrtke za čije potrebe je izgrađen ovaj novi plovni objekt, ova teglenica. Međutim, mi smo u sinopsisu imali gospodina Vicu Batinicu, a za govornicom je ipak drugi čovjek, gospodin Buble. Dragi djelatnici, iznimna mi je čast što vas upravo ovdje u srcu dalmatinske brodogradnje i pomorstva mogu pozdraviti, i to u ovako važnom trenutku kako za naša dva poduzeća Brodospas i Brodosplit, odnosno brodogradilište specijalnih objekata, tako i za sav hrvatski narod. Ovaj horizontalni ležaj najnovije dostignuće hrvatske brodogradnje, njezina znanja i vlastitog istraživačkog rada, kakvim se može podičiti malo koja zemlja u svijetu, prvi put se koristi za gradnju i bočno porinuće Brodospasove višenamjenske baže teglenice. Ovaj novi pomorski objekt duljine 56 metara, širine 22, nosivosti 4450 tona
ima mogućnost prijevoza teških tereta, 172 kontejnera, polaganje podvodnih elektrokabela, što su nam do sad uglavnom obavljali inozemni partneri, a također je vrlo bitno da se s ovom novom baržom zbog njezinih iznimnih pomorsko-tehničkih značajki mogu navlačiti s obale i porinuti s barže brodovi do 700 tona. Višenamjenska barža već za koji dan uključit će se u brodospasovu flotu, čime ćemo nadoknaditi nedostatak sličnih objekata koji su nam uključeni u izgradnju pontonskog mosta na Masleničkom ždrilu. Sve to dodatna je garancija da će pontonski most, koji se i onako mnogi ne znaju, ubrzano završava, biti će i postavljen i povezivat će ovaj dio Dalmacije, južne Hrvatske sa ostalim dijelovima naše domovine. Ovim ujedno dokazujemo svima, a napose onima koji nas i gospodarski pokušavaju slomiti, da i naše pomorstvo ima ne samo svjetskog znanja, nego i snage i prkosa i zajedništva, kako ovdje danas potvrđuje Brodospas i Brodosplit, da i u ovim vremenima obnavljaju i grade Hrvatsku državu. Sve ovo, nova barža, pontonski most, preko kojega ćemo se voziti do kraja ovog mjeseca, ro-ro brodovi Sveti Josip i Sveti Duje, potvrđuje spremnost i odlučnost Brodospasa da gradi i ulaže u ono što znači ponovnu i bolju povezanost Hrvatske, dajući tako svoj veliki doprinos provođenju hrvatske državne politike. Neka ovaj naš primjer zajedničkog rada Brodospasa i Brodosplita bude i naš zajednički putokaz u novu budućnost jedine domovine. Blagoslov Teglenice... I novoj Brodospasovoj Teglenici bit će potrebna Božja pomoć u obavljanju poslova za koji je izgrađena. Blagoslov ovoga plovila obavit će župnik Splitske katedrale Svetog Duje, don Ivan Cvitanović. Prije nego blagoslovimo ovaj objekt, ovu Teglenicu, moram pozdraviti, drago mi je da mogu pozdraviti našeg predsjednika, doktora Franju Tuđmana. Ali želim ga pozdraviti i na drugi način, usporedbom ovog broda i njegove dužnosti u našoj dragoj Hrvatskoj. Stari su vjerovali da velike ljudi, Atlas, drži zemlju da ne potone. Grci su imali priču da će čitava zemlja potoniti ako bi Atlas zaboravio držati je iznad mora. Židovi su vjerovali da postoji Lamed Vafovi. To su ljudi, 12 ljudi koji su vječno živi na zemlji, niko i ne zna, ali na svojim plećima držu zemlju. Držu zemlju tako da Bog ne bi dozvolio da ona bude uništena. Brodovi su slični tome. U svojoj utrobi i na svojoj površini drže teret da pliva nad morem. Isto tako Teglenica ova posebno će učiniti ulogu u Masleničkom mostu, tamo gdje će pomoći ljudima da sjevernu i južnu Hrvatsku povežu zajedno. A isto tako i naš predsjednik drži Hrvatsku na svojim plećima. Mi to ne vidimo. Zato ovaj blagoslov je širok. I ja ću zaželjeti predsjedniku, svim Hrvatima, svim Splićanima, posebno radnicima brodogradilišta, a još više onima u Brodospasu s kojima sam jako povezan, da nađu zaštitu Božju. Neka Bog blagoslovi ovaj objekt. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvala. Molim gradski zbor Brodosplita da otpjeva Živjela Hrvatska. Čuli ste službenog špikera, slijedi pjesma Živjela Hrvatska u izvođenju gradskog zbora Brodosplita. Jasna, jasna, od pameti preko mora, Hrvatska nam pjesma leti sve do sinjeg tamo.
vječnom vatrom gori, Sava Zrinski hram kopana. Časak neka časko grobu, vječna je za naš dom. Hajdu brate moj, nek se slože grla bratska, živila Hrvatska. Nek se slože grla bratska, živila, živila, živila Hrvatska, živila. Molimo kumu, gospođu Milanku Macanović, da dade ime novogradnji. Dakle, kuma Teglenice je gospođa Milanka Macanović, djelatnica Splitskog brodospasa. Ona će plovilu nadjenuti ime, to ćemo upravo vidjeti, to nam tek predstoji. Organizatori imaju problema sa mikrofonom, nadajmo se da će se i to uskoro srediti. Sada usljeđuje i ovdje onaj najsvečaniji trenutak, a to je porinuće Teglenice. Ovdje je riječ o originalnom tehnološkom rješenju, a ovaj model porinuća u svijetu do sada nije korišten. U svijetu su poznata bočna porinjavanja pomoću plovnih dokova, potapanjem ili pomoću suhog doka, koja su mnogo skuplja od investicija od Brodosplitovog projekta bočnog porinuća, kojega ste vidjeli, pomoću zakretnih saonika. Najzaslužniji stručnjaci za ovu novost su, uz ostale, dr. Ivo Senjanović, dr. Marijan Ljubetić i dr. Špiro Vukman, sadašnji glavni direktor Brodosplita. Od ideje bočnog porinuća pomoću zakretnih saonika, rođene u Splitskom brodogradilištu, do njenog ostvarenja evo danas, kojem upravo prisustvujemo, proteklo je gotovo 10 godina, jedno desetljeće. Šta će sve ovo značiti? Naime, u perspektivi zapadni dio Splitskog brodogradilišta gradit će standardne brodove u serijama po takozvanom konfekcijskom konceptu gradnje brodova. Inače, dok gledate ove kadrove, recimo i nekoliko riječi o domaćinu ovoga porinuća, o brodogradilištu specijalnih objekata. Naime, ovdje je izrađen čitav niz specijaliziranih i sofisticiranih objekata vojne i civilne namjene, kako za domaće kupce, tako za izvoz. Ovdje je uz ostalo izgrađeno 10 podmornica i veći broj ronilica, 2 školska broda klase fregate prema svjetskim standardima, više tipova logističkih brodova, konstrukcije naftnih platformi, visokotlačnih cjevovoda i tako dalje i tako dalje. Štovani gledatelji, u izravnom prijenosu Hrvatske televizije iz brodograđevne industrije Split bili ste svjedocima dvaju poslovnih uspjeha ove tvrtke duge tradicije i sjajnog ugleda porinuća dvaju plovila tankera Zrinski i Teglenice, izgrađeni za potrebe tankerske plovidbe iz Zadra i Splitskog brodospasa. Činu su bili nazočni brojni uglednici iz političkog i društvenog života Hrvatske, Dalmacije i Splita, na čelu sa
hrvatskim državnim poglavarom, predsjednikom Republike Hrvatske, doktorom Franjom Tuđmanom. Hvala na pozornosti, doviđenja uz još jedan srdačan pozdrav iz Splita.